Dragi pratioci, dragi moji prijatelji, evo jednog recepta za posne čokoladne kocke. S obzirom da se približavaju dani posta za one ljude koji poste, ovaj recept će im poslužiti za pripremu kolača, odnosno posnih čokoladnih kocki. Potreban materijal za kolač. 200 g brašna. 100 g mlevenih oraha. 30 g kakao. 200 g šećera. 1 prašak za pecivo. 100 ml ulja. 350 ml vode, narendana korica od jednog limuna i 2 do 3 kašike iscedjenog soka iz limuna. A za glazuru 200 grama čokolade i 6 kašika ulja. Postupak pripreme kolača. 200 grama brašna, 100 grama oraha, 30 grama kakoa, 200 grama šećera, kesica praška za pecivo, dobro ćemo spojiti. Zatim ćemo dodati 100 ml ulja, 350 ml vode, 2-3 kašike isceđenog soka iz limuna i narendanu koricu limunovu sve ćemo te sastojke dobro, dobro spojiti da ne ostanu grudvice, a onda ćemo izručiti u pleh koji je prethodno obložen peki papirom i stavit ćemo da se kolač peče u već zagrejanu rernu na 180 stepeni. Kolač ćemo peći toliko koliko je potrebno da se kolač ispeče. Zatim ćemo kolač ostaviti da se ohladi. A za to vrijeme ćemo pripremiti glazuru na sljedeći način. 200 grama čokolade ćemo izlomiti na parčiće. Stavit ćemo u jednu manju šerpu. Zatim ćemo staviti 6 kašika ulja. I tu manju šerpu sa čokoladom stavit ćemo u drugu veću šerpu u kojoj se nalazi vrela voda. Čokoladu ćemo mešati sa uljem dok se dobro ne spoji i ne otopi čokolada i dobro ne spoji sa uljem. Ohlađen kolač ćemo izbockati čačkalicom da bi glazura odnosno rastopljena čokolada prodrla u sam kolač i onda ćemo preliti otopljenu čokoladu preko kolača i ostaviti da se ohladi. Najbolje seći sutra dan na kockice željene veličine i poslužiti. Kolač je vrlo, vrlo ukusan. Fenomenalan. Probajte, pripremite ovaj kolač, nećete se pokajati. Lijep i to pao pozdrav, dragi mojim prijateljima.